Novi Orijent s novim trenerom, povratnikom Faustom Udečinom i 4 nova igrača, u subotu na Krimeji od 14.30 igra prvu utakmicu nastavka prvoligaške sezone protiv Kroacije iz Zmijavaca. Ali jednu je službeno već odigrao, za ostalu jesensku u Dugopolju. Na stadionu Hrvatskih vitezova Crveni su igrali vrlo dobro i remizirali 1-1. Strelac je bio Marijan Jukičić. Pripreme su odrađene dosta kvalitetno, dosta dobro. Ispunili smo ono što smo bili zacrtali na početku priprema. Igrači su savjesno radili, pokazali su izrazitu želju i motiv da što spremni uđu u prvenstvo. U subotu otvaramo pred našom publikom, nakon što smo odigrali, ajmo reći korektnu, vrlo solidnu utakmicu u Dugopolju, gdje uz malo više koncentracije u završnici susreta smo mogli uzeti 3 boda. Nismo uzeli 3 boda, sad ćemo pokušati to ispraviti pred domaćom publikom. Pred nama dolazi protivnik iz Zmijavaca koji se pojača u polusezoni. Imaju dosta iskusnu ekipu sa puno igrača koji imaju prvoligaški pedigre, tako da očekuje nas još jedna teška utakmica, ali moramo znati da sve utakmice u našem rangu natjecanja su zahtjevne, odlučuju detalji i nadam se da ćemo isprovocirati loptu, odnosno da ćemo provocirati da ti detalji budu na našoj strani, da uz dobru igru potvrdimo dobar ulazak u prvenstvo sa bodovima. Utakmicu protiv Kroacije najavljuje i dopredsjednik, jedno od najvećih imena koje je Orijent ikad imao, Marinko Koljanin. Prekasno se vrijeme najavljuje, nakon novih hladnoća, želimo da navijači dođu, da gledatelji su vola željni nogometa nakon ove dugačke pauze i mislim da je Kroacija Zmijevci tako jedan vrlo iskusna momčad. Vežu nas divne uspomene, smo lani onu tešku utakmicu pobjedili u Zmijevcima i volio bih da to još jednom potvrdimo. Sa novom pobjedom mi bi se definitivno u zadnje 4 kola imali priliku da ostanemo među prvih 6, a to mjesto obećava jednu utakmicu više na Krimeji u završnici prvenstva. Ozlijeđenih nema, a na silno veselje svih u klubu prve minute nakon ozljede u Dugopolju odigrao Andro Švrljuga. Iskusnik se vratio nakon gotovo 5 mjeseci. Borac, vođa i zajamčeno pojačanje. Prošlo je 4,5-5 mjeseci od moje zadnje utakmice i sigurno da se veselim, premda još ta ozljeda nije kako treba, ali evo ja sam tu sa ekipom i to mi je nekako najvažnije i najdraže. Tako da sad očekujem da će biti svakim danom sve bolje kako ja, tako i ekipa i sve oko toga. U zimskom prijelaznom roku otišli su Milinović, Šarković, Dujmović i Džibrila, a došli Babukar Fal, Franjo Lazar, Mohamed Tanjić i iz Rijeke Dominik Sinčić. Vraća nam se Orijent na Krimeju u službenim utakmicama. Prva liga, subota, 14:30. Orijent, Kroacija, Zmijavci. Crveni su opet na svom sušaku na kojem ih svi zajedno, kao i uvijek, guramo Vavek na prvo.